Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Uljepšajte svoj život. Odite na internet i tipkat www.svijetljepota.hr. Međunarodni sajam Hairstyle News prošloga se vikenda već tradicionalno sedmi put održao u Opatiji. Unatoč kišovitom vremenu, brojni izlagači i bogata ponuda proizvoda za njegu kose, te atraktivni look and learn seminari i frizerske revije uspjeli su barem na trenutak tmurnu svakodnevnicu obojiti šarenim veselim bojama. Mnoštvo posjetitelja, struke ili klijenata iskoristilo je prigodu uživo pogledati nove trendove, ali i doznati poneki savjet ili trik svijeta frizerstva. Svjetski priznati stilisti i ovom su prilikom prikazali nove izazove i trendove u bojanju i oblikovanju kose, od jakih linija, žarkih boja, glamuroznog šišanja i povratka u 60-te, lepršave kose, pa sve do povratka panka, sirove senzualnosti i mladenačkog, pomalo buntovnog rock looka. Za sezonu proljeće ljeto 2010. preporučamo maksimalno razliku do 2 tona u kosi, dakle nekako lagano preljevanje, transparacije, dakle sve da to bude jako nježno, suptilno, a isto tako da naglašava tu lijepu zdravu kosu koju daje Inoa. Jedan od noviteta svjetskog tržišta koji je privukao pozornost brojnih posjetitelja svakako je i nova boja za kosu bez amonijaka napravljena od prirodnih sastojaka. Koja nema apsolutno nikog mirisa, to je za super senzibilne vlasišta i ovoga, zašto ne, da pače, to je inovativna stvar, nova i ovo idealno mjesto gdje se mogu to prezentirati, ali ovdje dolaze ipak svi ljudi koji razmišljaju o struci, a na taj način o sebi i o svojim klijentima. Ne? Da sam odlučila iskoristiti sve blagodati prirode, pa eto tako da je moj definitivni odabir esenci, tako evo, možete vidjeti priloženo, stvarno sam zadovoljna, prezadovoljna i sve ono, mogu reći najbolje. No ono o čemu će se zasigurno još dugo razgovarati u frizerskim kuluarima definitivno je izvrsni revijski show koji je sve prisutne struku, medije i posjetitelje izvrsnim performansom, glamurom i futurističkim prikazom frizura oduševio i jednostavno ostavio bez daha. Pored same kose to je jako bitno i make-up, jako je bitan i styling i naravno model koji ćeš odabrati. I također je vrlo bitna koreografija, glazba na kojoj se sve to izvodi. Jednostavno je jedna cjelina koja mora biti što usklađenija i što kvalitetnija. Sajam je doista izvrsno mjesto promocije, stoga naravno emisija Lifestyle TV i njezin medijski partner Weben TV magazin Svijet ljepote nikako nisu propustili priliku biti prisutni i medijski popratiti najvažniji frizerski događaj u Hrvatskoj. Koliko je dvodnevni sajam Hairstyle News unatoč recesiji uspio barem na trenutak atraktivnim događanjima probuditi hrvatsku frizersku scenu, potvrdio nam je i organizator. Uspjeli smo održati kontinuitet dobrog programa. Frizeri po reakcijama su jako zadovoljni, izlagači na štandovima su više nego zadovoljni, tako da budućnost Hairstyle News više uopće nije upitna. Frizeri koji dolaze izvana su više nego oduševljeni i u principu se uvijek ponovo vraćaju u Opatiju. Možemo samo reći, s nestrpljenjem iščekujemo idući Hairstyle News i novu prigodu da prisustvujemo stvaranju trendova i kolekcija frizura. Pozdrav do 2011.